Zabilježili smo u prosjeku 30% veće dnevne promete, što znači da je atraktivnost tih dionica zaista velika. Rezultati hrvatskih kompanija su u skladu sa stanjem hrvatske ekonomije koja doživljava jedno vrlo pozitivno razdoblje. Prema tome možemo reći da gotovo svi kriteriji makroekonomski, ako ih pogledamo, govore o tome da hrvatska ekonomija u vrlo dobroj fazi. U ovoj godini ostvarili smo najbolje rezultate ikad u povijesti Končara, godina u kojoj smo značajno porasli i u kontekstu prihoda, u kontekstu ostvarenih profita, ali godina u kojoj je po prvi puta tržišna kapitalizacija Končara premašila 1 milijardu eura. Uvijek je teže u sportu braniti titule nego osvojiti prvu. Nama je ovo 13. titula u nizu za člana godine. To nas jako veseli i čini ponosnim i daje nam nekakvu obvezu za daljnji rad. Ove godine smo održali i Dan investitora u Koprivnici, također posjetili smo i novo otvorenu tvornicu i evo, čast nam je primiti ovu nagradu i hvala još jednom. Godina u kojoj smo investirali opet rekordne iznose, proširili smo najveću optičku mrežu u Hrvatskoj za još preko 150.000 kućanstava i nastavili digitalizirati Hrvatsku. Zadnjih nekoliko godina su nam jako izazovne. Prvo je to bila pandemija, a zadnjih 2-3 godine imamo zapravo puno izazova sa aspekta cijena sirovina. I mi zapravo uspješno se nosimo sa svim tim izazovima, prvenstveno zapravo zbog našeg uspješnog upravljanja i zapravo dobrog poslovnog modela. Po nama znači ovo potvrda našeg rada, da neko prepoznaje naš rad. Mi imamo preko 150.000 dioničara, na što smo vrlo ponosni, a s jedne strane to zahtjeva vrlo veliku razinu odgovornosti i profesionalnosti. Zapravo smo jako puno radili na tome da što više okupimo i aktiviramo domaće dionike, da zajedničkim snagama donesemo s Ministarstvom financija jednu strategiju razvoja tržišta kapitala kojima bi naše tržište kapitala zapravo trebalo prosperirati. Pratimo, sluškujemo tržište rada, pokušamo biti ispred svoga vremena što se tiče nekakvih ideja i mnoštvo tih ideja smo uspješno implementirali u obrazovni sustav naše škole, a danas su već standard i na području Republike Hrvatske. Očekujem i dalje nastavak optimizma. Što se tiče fundamenata i poslovanja kompanija, zaista ne vidim razloga da budemo pesimistični u smislu 2025.